sretan praznik Dan grada Vukovara. Od 1231. godine Vukovar slobodni grad. Posebna mi je čast pozdraviti poštovanog predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Dakle, u jedan susret sve to dogovorio. I rezultat te suradnje, nezavisne liste, Željko Sabo, Domovinskog pokreta suverenista je da je grad Vukovar po drugi puta, čini mi se ako ne tri puta, nagrađen kao grad, prvi grad u Hrvatskoj s obzirom na demografski mjer. Vukovar i nas, gradskih vijećnika i uposlenika gradske uprave. Svakako, ako bi trebalo izdvojiti trenucima iz ostana gradonačelnika koji je saborski zastupnik, kako je to bilo i ranije, je jedna dobro posložena ekipa i ja ne znam koliko bi izdvojio šansu i iskustvo Vukovara i da će ovaj saziv kako Gradskog vijeća, kako i Hrvatskog sabora biti, imati jednu dobru suradnju sa gradom Vukovara. Poštovanog predsjednika Vlade Republike Hrvatske gospodina Andreja Plenkovića, poštovanog izaslanika predsjednika Republike Hrvatske, umirovljenog generala pukovnika gospodina Davora Plenkovića, predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Mažar, poštovani predsjedniče Vlade i ministri hrvatskog branitelja, cijenjeni prijatelji grada Vukovara, predstavnici političkog, gospodarskog, kulturnog manjina, to su naravno teški oživci iz vremena agresije, da ih riješimo. Riješimo ih prije svega istinom, riješimo ih procesima, budući da za ratne zločine prema hrvatskim zakonima nema zastare, da se aktivnosti na tome vode i da svi zajedno shvatimo da te aktivnosti vode ona tijela koja su to u Hrvatskoj suprotno našim zahtjevima. Je kako bitno u vremenu kada je Hrvatska u proteklih nekoliko godina realizirala sve svoje strateške nacionalne ciljeve. Je svim Vukovarcima i Vukovarkama obilježavanje Dana grada, Jakova, zadovoljstvo gradu Heroju, grad koji predstavlja simbol hrvatske slobode, hrvatske žrtve, hrvatske pobjede i čestitam gradonačelniku svim gradskim vijećnicima na nizu postignuća u proteklo vrijeme i Vlada sa zadovoljstvom godinama snažno podržava Vukovar, vukovarski projekt. Thank you.